Post, saum, u jeziku arapskom znači sustezanje od nečega. To je jezičko značenje. A jezičko i terminološko značenje uvijek imaju dodirnu tačku. Moraju imati dodirnu tačku. Taman indirektno, ne može biti nikako da jedno na jednoj strani, drugo na drugoj strani. Dodirnu tačku imaju. Saum je sustezanje. Ima li razlika između riječi saum i sijam? Veliki broj učenjaka kaže da nema razlike, to je jedno. Kažu to je isto. Ja saum, ja sijam, jedno je. Međutim, mogla bi se naći razlika između ove dvije riječi. Uzvišeni Allah kaže: "Ja ejuhellezine amenu kutibe alejkum es-saum ili es-sijam." Kutibe alejkum es-sijam. Riječ sijam ima više slova od riječi saum. Jel u redu? Ima više slova. Ima jedno slovo više. Riječ saum je kraća. Es-sijam, gdje god da se spominje u Kur'anu, znači post u terminološkom značenju, a to je, spomenut ćemo definiciju, to je sustezanje od svega što kvari post. Od zore do zalaska sunca. I u Kur'anu na pet mjesta spominje u suri Al-Bekare, na jednom mjestu se spominje u suri Al-Nisa, na dva mjesta u suri Al-Maide i na jednom mjestu u suri Al-Mujadele. To je devet mjesta gdje je spomenuta riječ Es-Sijam u Kur'anu i svugdje znači šta? Sustezanje, znači šerijatski post u cilju ibadeta uzvišenom Allahu, jeli, sod onome što traži od postača. Da ostavi, znači, hranu, jel tako, piće, tim je odnosi, tako dalje. Dok riječ saum je došla u Kur'anu na jednom mjestu u drugom značenju. Uzvišen je Allah, spominjuš riječi Marijeme, ali islam kaže: "Inni nazartu lirrahmani sauma, felen ukellime lijevme insija." Kaže, ja sam se zavjetovala svome gospodaru da ću postiti. Zavjetovala da ću postiti. Dobro, kako ćeš postiti? Kaže, felen u kellime lijevme insija, i danas neću ni sa kim pričati. Pa je pojašnjen drugi dio ajeta, je pojasnio šta? Na koju vrstu posta se misli, a to je sustezanje od čega? Od govora, od pričanja. Kazali smo da je post šta? Sustezanje. Ona se sustegla, radijallahu ta'ala anha u ardaha, sustegla se od pričanja, pa kaže, ja sam postač danas. Zavjetovala sam na post. Kakav post? Da neću pričati. Ovdje je došao post u kom značenju? Jezičkom. A? Jezičkom značenju. U jezičkom, nije u terminološkom. Dobro, a zašto ne bi moglo biti da je i bilo i postila i nije ni jela, ni pila? Zato što početak ajeta kaže: "Fekuli washrebi wa qarri ayna. Fa imma tarayna min al-bashri ahadan fakuli inni nazartu lir-rahmani sawma." Jedi i pi i budi vesela, radosna. Jedi, znači spominje se jelo i piće i potom ona spominje da šta, da taj dan, da u to vrijeme, šta? Posti. Pa je post ovdje došao kao, pa imamo početak ajeta i kraj ajeta, pojašnjavaju riječ šta? Saum. Ej, pojašnjavaju riječ saum, a to je post. Pa je u Kur'anu došao post u jednom drugom značenju, a to je jezičko značenje, ovo saum, označava, znači, da se šta? Susteže od... Pa bi tu bila razlika između sijam i saum.